Veličanstvo, francuski kralj Luj XIV i njegov novorođeni sin i nasljednik, živio! Živio kralj Luj! Neka Bog pomogne mojem kraljevstvu, jedan sin znači mir, a dva bezvlađe. Čovjek sa željeznom maskom. Da se nije znalo tko je pravi nasljednik francuskog prijestolja, čuvala se u najvećoj tajnosti. Sada, 15 godina kasnije, zemljom vlada stariji blizanac Louis, koji ne zna za postojanje svog brata Filipa. Prije 15 godina, kada je naša voljena kraljica rodila francuskog prijestolonasljednika, na nebu iznad mjesta Rudobeglšnic u Schwarzwaldu u Njemačkoj, potraži Rudobeglšnic. U kojem zemljovidu, gospodine Lacoste? Drugom slijeva. Iznad mjesta, kao što sam rekao, na istoku se pojavio komet s dva repa koji je letio prema Parizu. To je zabilježio gradonačelnik Rudobegl... Bože, gdje sam bio stao? Gradonačelnik... Recite tom grubijanu da prestane. Odmah, gospodine Lacoste. Ej, hajde! Gradonačelnik Rudobeglšnic ustao je iz kreveta da polije bučnu mač. Otvorio prozor kad ono na nebu je bio komet. To nas, kao što sam rekao, navodi na pitanje da li kretanje nebeskih tijela utječe na zbivanja na zemlji ili obratno. Pročitaj ove ljetopise i ove i napiši mi 17 stranica, ni manje ni više. Hajde. Idi sada lijepo jašiti. Gospodine Lacoste, hoće li nas danas posjetiti ona velika dama iz Pariza? Ona nas posjećuje svakih 6 mjeseci. Tko je šalje? Tvoj dobročinitelj. Tko je moj dobročinitelj? Tvoj dobročinitelj živi u Parizu. Idi, idi sada. Gospodine Lacoste, tko su bili moj otac i majka? Idi jahati! Oh.
Molim? Znaš li ti tko je moj dobročinitelj? Ne. Da kako da ne? Zašto da kako? Ja nisam važan, zar ne? Meni si jako važan. I osim toga, ja ne zapitkujem. Zato jer bi me tada otpustili. Znači, sve je mirno. Nitko ništa ne pita, ne sumnja. I dječak je zadovoljan. Da, gospođo. A da li dobro uči? Da. A pohađa li nastavu vjeronauka? Pohađa, gospodaru. Eno ga tamo, gospodine. To je velika dama iz Pariza. Da ga pozovem? Sami ga ispitajte. Vjerujemo vam na riječ. Ovo je pismo naše gospodarice. Sluge smo pokorne, gospođo. Svakog dana mislimo na nju. I ona misli na vas, Lacoste. I na dječaka. Tko je to? Ja? Tko bi drugi bio? To je pismo. Tajno pismo. Pismo od kraljice? Kako tajno pismo? Brzo dolje po njega. Ne vidim ga. O Bože, vidio ga je. To uzbuna. Uzbuna? Ništa. Tko je moj dobročinitelj? Tvoj dobročinitelj živi u Parizu. Tko su moji otac i majka? Pismo. Gospodine Lacoste. Pismo je od kraljice. Moj tajni dobročinitelj je znači francuska kraljica. Filipe, kasniš na doručak. Filipe. Hajde, spavalice. Ustaj ti, lijeni dečko. Filipe? Filipe, što se dogodilo? On zna!
Pročitao je pismo. Opa! On zna, jeste li sigurni gdje je bilo pismo? Izgleda da je palo u bunar. Kako se nismo sjetili? Jadni dečko, tako je pošten. Što da radimo? Moramo činiti našu dužnost i obavijestiti kraljicu. Ali što da napravim, nadbiskupe? Ali, vaše veličanstvo, samo ono što je u interesu Francuske. Da. Držite ga. Gospodine Lacoste, pomozite mi! Pomozite! U ime Francuske! Previše odmjeno za seoskog vlastelina u mirovini poput mene. Odjeća mi je odavno izašla iz mode. No, tvoje hrabro srce neće nikada zastarjeti. Pogledaj, to je naš stari prijatelj. O. Što? Aramis, jesi li to ti, staro momče? Kako si? Ja sam nadbiskup Portos. A gdje si bio sve ove godine? U provinciji. A, tako. Ovo je gospodin Fouquet, glavni kraljev ministar. Gospodin Fouquet? Moj Bože, gospodine, kakva čast. Nikad ne bi pomislio da ću upoznati tako važnu osobu. Vaš sluga, gospodine. Vaš uvaženi sluga. Athos. Jesu li svi dvorjani tako neuljudni? Brinu svoja posla, stari prijatelju. O, a tko brine u Francuskoj? Aramis, na svoj osobit način. Taj mi se nikad nije sviđao, ni D'Artagnanu. Nije vrijeme da sad pričamo, Portos. Gledaj, eno kraljične majke, stare kraljice i dvorske dame, Madame Richevo. A ono? Tko je ono? Onaj neuljudni gospodin. To je gospodin Colbert, kraljev drugi ministar i smrtni neprijatelj Fouquet-a. Drago mi je da nije moj smrtni neprijatelj. Vidite li kako se taj Colbert pjeni? Kakva vulgarna stjenica je taj čovjek? Imam plan koji će vam priskrbiti kraljevu naklonost za sva vremena i uništiti stjenicu Colbert-a. Imate? Pozovite kralja na vaš posjed. Laskajte njegovu izgledu, zabavite ga glazbom i vatrometom. Neka se osjeća kao kralj. Hoću, biskupe. Kako ste vi odani prijatelj? Njegovo sveto veličanstvo, kralj Luj 14. od Francuske. Thank you.
Onda, D'Artagnan, gdje je vaš stari prijatelj Portos? Ovdje, veličanstvo! Bog vas čuvao, veličanstvo! Molim, Portos, znamo kako ste dobro služili našeg oca. Onda, kakvi nas danas poslovi čekaju? Gospodin Colbert traži privatnu audijenciju. U kojoj ću s pomoć ovih dokumenata nastojati dokazati da je gospodin Fouquet potrošio milijune iz državne blagajne na svoju kuću u Villedevaux. Ja se zgražam, gospodaru, i potpuno odbacujem optužbu. Dakako, što nam još imate reći? Gospodaru, pozivam vas i vašu svitu da me posjetite u Vau. Tamo ćete se sami uvjeriti u moju odanost. Pristajem. Iznenadite nas, Fuke. Ja i moja svita putujemo u Vau. Oprezno, oprezno, samo da ne pukne. Oprezno, oprezno, oprezno. Ne brini, Portos, ti ćeš biti najbolje odjeven čovjek u Vau. Najbolje odjeven? Stani, gdje si, stani. Sad mi vrati iglu. O, savršeno, divno, remek djelo, iako su mi samo 83 godine. Gospodine, a da se pomaknemo? A, gospodin D'Artagnan, vi bar znate da se ovamo ne ulazi poput divljeg vjetra. Zapravo, trebamo novi kaput za našeg prijatelja Portosa. Imaš kaputa na bacanje. Svi su mi kratki. O, kratki? Moji kaputi ne mijenjaju dužinu, gospodine Portos. Gospodo, pojasnite. Ali ipak, učinite nam uslugu, gospodine Persiren. Izmjerite ovo gospodina. 2 metra za gospodina Portosa. 2 metra? Jedan metar bi bio sasvim dosta, mislim. Dobro, Portos, staro momče. A, sviđa mi se D'Artagnan, ona tamo zelena svila. Ovo ovdje je najskuplje sukno u cijelom Parizu. Osim da kako onoga koje nosi njegovo veličanstvo. Pa, meni to ne izgleda tako skupo. Stiglo je čak iz Kine. Donijeli su ga slonovi. O, dobro. Uzimam ga. A koliko gospodin teži? Nešto nevjerojatno. 156 kila. O. Hajde, Perseren. Podijet ćemo to. Recite nam najgore. Oko struka 172. Smrtavio sam. Gospodin D'Artagnan, ako vam mogu reći u povjerenju, znam. Hrabrosti, staro momče. Mogu reći samo. Zaboravio sam nešto o Parizu. Ovdje je teže preživjeti posjet krojaču nego dvoboj. Gospodin D'Artagnan, slonovi su nosili ovo sukno u Pariz, ali ga neću uništiti da sašijemo dijelo za nosoroga. Kakvog nosoroga? Vašeg prijatelja. Gospodine Perseren, vi ste kralj krojača i nema toga što vam ne bismo učinili. Znaš, stari moj Portos, mnogo gospode treba odijela za proslavu, pa nema dosta sukna za tebe. Znači da ću morati nositi ovu prnju? Bojim se da je tako. A,
ali ja zaslužem bolje. S tvoje odanosti Francuskoj trebaš dobiti što god zaželiš. Bravo, Aramis! Dragi gospodine, imam narudžbu od gospodina Fouquet. Želi iznenaditi kralja portretom. Može li slikar doći Amo da naslika nov kaput njegova veličanstva koji već slovi kao vaš remek djelo? Evo ga, gospodaru, da kako da ga slikar može ovjekovječiti za buduće naraštaje. Hoćeš li večerati s nama? Ne bih mogao. Čekaju me vjerske obveze. Seta! Što je to? Drugi stanari naše pastije. Izvolite, veličasni. Čekajte vani. Ko ste vi? Što želite? Tvoje ime je Filip, zar ne? Sjećam vas se. Odakle? Iz tvog djetinjstva. Kada si živio sa Lacostom na drevnom majuru u Pernovu. Mog djetinjstva? Jesam li ga uopće imao? Je li ti ime Filip? Da. Sjećaš li se sada? Sjećam. Vi ste bili u društvu dame koja je svakog mjeseca dolazila od kraljice. Moje dobročiniteljice. Da, tako je. Ja sam Aramis, biskup od Vana. Kako dugo si ovdje? Nije mi dopušteno odgovoriti. Znaš li zašto si ovdje? Čudno. Nemaš ni jednog ogledala. Sada se usporedi... s ovim. Tko je ovo naslikao? Kako je znao kako izgledam? To nije vaš portret. Na slici je njegovo veličanstvo, kralj Louis XIV. Kralj? Vaš brat, gospodaru. Moj brat? Vaš brat blizanac. Sada je sve jasno, zar ne? Da, sve mi je sada jasno. Želite li odavde pobjeći, gospodaru? Da. Vaša želja, gospodaru, meni je zapovijest. Hoćete reći da ruka ruku mije? Pa... Što želite? Otpusno pismo za jednog zatvorenika u Bastilji. Kojeg zatvorenika? Ja ću upisati njegovo ime. To nije moguće. Obećajem da neće nauditi njegovom veličanstvu kralju. Hoćete li na to priseći? Onda pristajem. Ovaj nalog je potpisao gospodin Fouquet. Vozi! Vaše veličanstvo, već godinama čekam ovaj trenutak.
No, vi trebate odlučiti. Mogu vas poslati na sigurno gdje vas neće naći i gdje ćete živjeti u miru do vijeka. Ili, ako me imenujete premijerom, mogu vas učiniti francuskim kraljem. Sada vi morate odlučiti. Zaboravljate da moram biti odan bratu. Vašeg brata, gospodaru, savjetuju zli ljudi. Koji zli ljudi? Fouquet, Colbert. Ono što Francuska treba je poštenje. Koje joj ja mogu dati? Tako je, gospodaru, vi možete. Dobro, gospodine, odvedite me do francuskog prijestolja. Gospodaru, čast mi je dočekati kralja sunce u mojem skromnom dvorcu. Hvala, Fouquet. Ovuda, gospodaru. Naredniče, postavite stražu. U redu. Gospodaru, ovdje ćete se odmarati. Odaja Morfeja, boga sna, koji je, kao što vidite, naslikan na stropu. Vidite li ga? Da. Vaš brat. Proučite ga što bolje, jer kada jednoga dana stupite na njegovo mjesto... Gledajte ga, misli da će se ovime iskupiti. Što vi mislite, može li se itko od nas uopće spasiti od svoje sudbine, gospodine Colbert? Još pilećih bataka i još ovoga vina. Ma ne, to je samo približna sličnost. Ali nikako nije dovoljna da bi nas iznenadila, gospodine Fouquet. Tako je. Naš balet i vatromet bit će posve dostojni značaja kralja sunca Luja 14. od Francuske. Thank you.
Dobro je, Colbert. Dokazali ste Fukeovu krivnju. Nikakav sjaj ni vatromet ne mogu to prikriti. Bila mi je dužnost, gospodaru. Zaplijenit ćemo mu imovinu i protjerati ga. Iznevjeruje naše povjerenje, za razliku od vas, moj odani Colbert. Portos, u ime prijateljstva i naših starih dana, mogu li te prisjeći na šutnju? Šutnju? Da kako? Francuska je u opasnosti. Nemoj ništa pitati. Čeka nas zadatak. Hoćeš li mi pomoći? Opasnost, kažeš. Možeš računati na mene. I Francuska može računati na mene također. Da, da kako. Takva odanost zavrijeđuje nagradu. Ne dvojim da ćete kralji proglasiti vojvodom. Ja? Vojvoda? Tako mi časti. Tvoj sam čovjek. Vidimo se u katakombama u ponoć. U ponoć. Dobro učinjeno, gospodine. Ništa posebno. Podijelite ovo. Kaput mog brata. Kopija. Savršeno pristaje. Onda je li moj brat u svojim odajama? Svakako. Vaše veličanstvo. Tako, time smo riješili problem tog gospodina Fukea. Ujutro ćemo ga primiti. Sada nas ostavite. Umorni smo. Ovo je izdaja, mi smo kraljevsko veliča... Odvedite ga, brzo. Sada, vaše veličanstvo. Savršeno. A sada pokrenite mehanizam. Ja sam francuski kralj. Dogodila se pogreška. Ovog zatvorenika ne treba nikada pustiti.
Mi smo francuski kralj! Pustite ovo grozno teška putale! Vlatite se vi! Mi smo francuski kralj! Mi smo francuski kralj! Mi smo francuski kralj! Upo vas! Spasite me! Mi smo francuski kralj! Mi smo francuski kralj! Mi smo francuski kralj! Upavač! Mi smo francuski kralj! Nam je gotovo. Kralj me izbjegava. Gospodine Fuke, pridružite mi se i postaćete 10 puta bogatiji no što ste sada. Kako to mislite? Krenite s nama i reći ću vam što se dogodilo. Nikada! Ja sam častan čovjek. Ne želim se spašavati po cijenu zločina. Ili tko zna građanskog rata. Ali blizanci su posve isti. Kapitane D'Artagnan, uhitite ove ljude. Izdali su Francusku. Hajde, D'Artagnan, staro momče. Mi smo prijatelji. Mušketiri, uhitite one ljude. Pogriješili smo. Ovaj zatvorenik se oslobađa i ide sa mnom. Hrabro, gospodar. Još nije sve izgubljeno. Veličanstvo, vaša majka, kraljica Ana i madame Richevo. Dobro jutro, majko. Nadamo se da ste dobro spavali. Jako dobro, hvala, Louis. Madame de Richevo? Vaše veličanstvo, danas izgledate izuzetno svježi, ako smijem primijetiti. Hvala vam. I vi isto tako. Gospodin Colbert. Gospodine Colbert, dobro jutro. Novi papiri, kako vidim. Vaše veličanstvo, novi dokazi protiv Fouquet-a. Kapitane D'Artagnan? Gospodaru. Gdje je gospodin Fouquet? Gospodaru, otišao je u Pariz. U Pariz? A zašto, molim? Zbog neke opasnosti za vašu osobu, gospodaru. Opasno za našu osobu? A što bi nas to moglo ugroziti osim gospodina Fouquet-a? Mi se ne šalimo, Colbert. Gdje je biskup Odvana? Gospodaru, Aramis je uhićen. Uhićen? Po čijem nalogu? Gospodina Fouquet-a. Oslobodite ga. Imam važnu obavijest u svezi s vrlim biskupom Odvana. Mjesta za kralja! Mjesta za kralja! Ali... ja... mi smo kralj! Onda, brate... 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 majko... recite da smo mi kralj. Majko, dajte im recite da smo mi kralj. Ja mislim ovaj... Gospodine Fouquet, tko je ovaj varalica? D'Artagnan, koji je od nas pravi kralj?
Gospodine, vi ste uhićeni. Ali vjerovao sam ti, Aramis, a ti si me izdao. Budalo. Molim? Debela budalo. Pa nisam ovo zaslužio nakon svih tih godina. Portos, dobijemo ono što zaslužimo. Aramis, Portos, molio sam za vaše živote i kralj vas je poštedio. No bit ćete doživotno prognani. Evo nekoga da vam zaželi sretan put. Stari prijatelji, kako ste mogli? Ja sam želio postati vojvodom. I ja sam želio imenovati vojvode. Ništa ne žalim. Što se vas tiče, gospodine Fouquet, nemojte misliti da nas se vaša odanost dojmila. Otpušteni ste. Vaše mjesto će zauzeti gospodin Colbert. O, prestanite plakati, majko. Zaslužio sam tu kaznu, majko. Bio sam glup. Vjerovao sam biskupovim lažima. Moram to podnijeti poput kralja, što i jesam. Maska kakve pristoji kralju. Ili pretendentu. Boulanger, odnesite ovaj kovčeg na brod. Odmah isplavljavamo. Odmah, kapetane D'Artagnan. Hajdemo, momci, krećemo! Dižite jedro! Moramo hitno na obalu.
Ne mijenjajte smjer! Ovamo! Ovamo, momci! Ubimo ga i pojedimo to pero. To pero je znak časti. Prestanite! Kažem vam da prestanete! To je duh! Naprat! Hajde, gospodine Boulanger! Vodite muško! Držite rutu! Kako je? On kuda? Iako ste mi spasili život na brodu, ne mogu vas poštediti kazne. Ja sam vojnik i slušam naređenja. Služim Francuskoj, ali nikada kao vi, koji ste nas prihvativši kaznu, sve spasili od građanskog rata. Sada moram natrag u Pariz da kažem vašem bratu da je njegov nalog izvršen. Bog vas blagoslovio. Ostajem zauvijek vjerni sluga vašeg veličanstva. Živio kralj! Glasove posudili Nada Roko, Josip Bobi Maroti, Franjo Kuhar, Ranko Tihomirović, Oto Karlevaj, Željko Duvnjak i Zlatko Ožbolt. Tonska obrada, Alfa Film, Zagreb.